Zahvaljujem predsjedniče Sabora. Predsjedniče Vlade, govorili ste o smanjivanju emisije stakleničkih plinova za 55% do 2030. godine, za razliku od onog plana od smanjivanja 40%. Dakako da smo jako za to. Međutim, zanima me, nije li ta politika duboko proturječna s obzirom da vaš najnepopularniji ministar Ćorić, zatrpan sa brojnim aferama, i dalje dodjeljuje koncesije za istraživanje nafte i u Jadranu i na kopnu koje vrijede do 2040. godine. Ne bi li bilo bolje da stvarno idemo u smjeru zelenog održivog oporavka i da Europa dolazi ovdje kod nas upravo zato što smo takva zemlja? Izvolite odgovor. Hvala vam lijepa. Ja sam siguran da ćete vi imati prigode razgovarati sa ministrom Ćorićem u sljedećem razdoblju ovdje u Hrvatskom saboru, jer vidim da vam je interesantan mnogima u posljednje vrijeme. Što se tiče naših planova za obnovljive izvore energije, oni su utemeljeni i na našoj energetskoj strategiji, na onome gdje smo danas. Danas smo, ja mislim, negdje već skoro na 29%, bolje od mnogih drugih država članica. Što se tiče fosilnih goriva, i one su uporabi, bit će uporabi s nama. Mislim da nema zemlje u ovom trenutku koja ne igra na više kolosijeka. Morat ćemo i mi, dok to sve skupa ne dođe u konačnici, na klimatski neutralnu Europu. I kada, recimo, jedna super simbioza kompanije kao što je kompanija koju vodi naš mladi inovator i poduzetnik Mate Rimac, koja u sebi ima i zeleno i digitalno, ne bude dominantna ne samo Hrvatskom nego i svijetom. Do tada ćemo igrati i na ovim drugim područjima. Hvala.